Molitva za proglašenje svetim blaženog Alojzija Stepinca. Gospodine Bože, izvore svetosti i milosti, blaženog Alojzija, pastira i mučenika, pozvao si da ti služi kao navjestitelj i branitelj istine i kao hrabri svjedok vjernosti crkvi. Poslušan tvoje riječi i vođen duhom tvoje ljubavi, zauzimao se za siromašne i obespravljene. Ostavio nam je divno svjetlo čiste savjesti, pouzdanja u tebe i ustrajnosti u trpljenju. Ponizno te molimo da nas obdariš svojom radošću, te blaženog Alojzija ubrojiš među svece sveopće crkve, da bismo ga mogli još predanije slijediti i uteći se njegovu moćnom zagovoru u svojim životnim potrebama. Pod njegovim molitvama jačaj proročki glas crkve, koji širi nadu u dolazak tvojega kraljevstva, praćen blizinom i utjehom blažene djevice Marije, majke i kraljice vjernoga ti naroda. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Blaženi Alojzije Stepinče, moli za nas. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh nam svakog daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosrdna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji se na gori preobrazio i svoju slavu objavio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji se na gori preobrazio i svoju nam slavu objavio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Dragi prijatelji, lijepo pozdravljam sve gledatelje televizije Potput iz Slovenija, Katoličkog radija Mir Slovenija in Radio Marija. Na vašu želju sam danas gost u župi Krašici i lijepo dobrodošlicu želim župnikove časno Ivano. Hvala Isus i Marija. Hvala Isus i Marija, lijepi pozdrav vama i vašim dragim gledateljicama i gledateljima. Drago je da ste sa nama. Na početku bih vas zamolio da rečete kako vas je Bog pozvao u duhovno zvanje. Vi odmah u centar, Gledajte, ja uvijek volim govoriti da ni jedno svećeničko zvanje, ni jedan duhovni poziv ne može se napraviti nekako kao nekakva matematička jednadžba. Tako da svačiji put odrastanja ima nekakav svoje uspone i svoje padove. Što se tiče mojeg osobnog zvanja, mislim da tu nema ništa spektakularno, nisam doživio nikakvo obraćenje, nisam doživio nikakav veliki značajni susret sa nekim anđelima, sa nekim svecima ili tako, nego mogu najprije zahvaliti svojim dragim roditeljima koji su me odgajali u katoličkoj vjeri, u tom kršćanskom duhu, i mogu reći ono što je čudno
što je lijepo, a to je da moja obitelj je svaku nedjelju išla na svetu misu i ja od malena, od znam za sebe, kad sam doslovce prohodao, jedino mjesto koje ja u crkvi poznam je biti na oltaru. I tako da sam cijelu osnovnu školu ja ministrirao i nakon osnovne škole javio se onako zanimanje, a što sada? Što upisati nakon osnovne škole? Je li to idem u neku gimnaziju, hoću li ići u sjemenište i tako dalje. I ono što želim naglasiti, dolazim iz župe koja je posvećena Blaženoj Djevici Mariji. I u tom periodu, u ljetu, prije samog blagdana Velike Gospe, mi imamo svete mise devetnice. 9 dana za redom se moli se sveta krunica, sveta misa, propovjedi, nadahnuti propovjednici. I tako da je to unutar te devetnice baš je dolazio jedan sjemeništarac iz susjedne župe i on je isto ministrirao. I tako sam se ja u sakristiji s njime upoznao i pitao sam ga tko si ti, šta radiš ovdje, kako si ovdje i to. I onda je on rekao, evo ja sam sjemeništarac, ja sam tu iz susjedne župe i tako sam ja počeo izvlačiti iz njega puno saznanja o sjemeništu, o budućim svećenicima, o životu u malom sjemeništu, o klasičnoj gimnaziji, učenje grčkoga, latinskoga i tako dalje. I na kraju meni se to jako svidjelo. Ja sam već bio upisan u opću gimnaziju u Veliku Goricu, ali onda sam rekao nakon Velike Gospe uzet ću papire i idem gore u Zagreb na šalatu u dječačko sjemenište. I tako je počeo moj hod, završio sam malo dječačko sjemenište, maturirao, 4 godine klasične gimnazije, nakon toga sam upisao i dalje bogosloviju, Katoličko-bogoslovni fakultet u Zagrebu i došlo je ređenje za đakona, ređenje za svećenika i eto, to je to. Lijepo. Sada bih vas zamolio da nam rečete gdje se mi sada nalazimo i kako mogu hodočasnici da dolazim kod vas. Mi se sada nalazimo u župi Presvetoga Trojstva Krašić, župa koja je mjesto rođenja i mjesto svete i mučeničke smrti blaženoga Alojzija Stepinca. Ne samo da je on ovdje rođen za ovaj svijet, ovdje u jednom malome mjestu u selu Brezariću koje pripada župi Krašić, nego je također ovdje rođen za nebo. I baš ove godine proslavili smo 60. obljetnicu od svete smrti blaženoga Alojzija Stepinca. Hodočasnici mogu doći tijekom cijele godine, bilo da su neke veće grupe, bilo bi dobro da se lijepo najave. Ono što mi hodočasnicima nudimo ovdje jest oni kada dođu, onda mi možemo uvijek ovdje u Krašiću im ispričati od nekih pola sata, 45 minuta o mjestu mučeništva, o životu i djelu blaženoga Alojzija Stepinca. A onda, nakon toga, hodočasnici također mogu pogledati spomen sobe, mjesto, njegovu radnu sobu, njegovu spavaču sobu i sobu od župnika Josipa Vranekovića. I sad nam uskoro počinje i korizma za tjedan dana, tako da mogu hodočasnici doći i izmoliti lijepi križni put na otvorenome koji se nalazi. Tako da imamo župnu crkvu, stari župni dom, spomen sobe i križni put s blaženim Alojzijem Stepincem. Možda bih vas zamolio da nam kažete kako može sa putem puta dolaziti hodočasnik kod vas, zato što nas slušaju i ovi što nisu iz Hrvatske i sa... Pa ako se ide u smjeru iz Slovenije, može se preći granica Metlika i Jurovski Brod i onda se do preko Žumberka dođe također ovdje u Krašić. A najjednostavniji put ovdje iz Hrvatske jest ako bi se išlo dole, recimo iz smjera iz Dalmacije, na autocesti A1, onda je izlaz Karlovac i dolazi se na tu staru Karlovačku cestu, gdje točno na pola puta između Zagreba i između Karlovca, nalazi se ono Jastrebarsko i tamo se skrene stara Karlovačka, skrene se za Krašić. Također ako se ide iz smjera recimo Bregana ili iz Zagreba, onda se isto ide kao da se ide za more, autocesta Zagreb-Rijeka i prvi izlaz iz autoceste, odnosno drugi izlaz je Jastrebarsko. Izađe se van na izlaz Jastrebarsko i dođe se do stare Karlovačke
ide se u smjeru prema Karlovcu, skrene se lijevo prema Karlovcu, vozi se još 10 km i onda iz te stare Karlovačke ceste se skrene unutra za Krašić još 8 km. Hvala lijepo, to ste nam vrlo lijepo razložili. Možete nam nešto reći o povijesti župe Svetog Trojstva u Krašiću? Pa prvi spomen koji imamo zapisano datira iz 14. stoljeća, kao i mnoge stare župe u Zagrebačkoj nadbiskupiji, to je 1334. godina. Stara župna crkva u Krašiću je posvećena Svetoj Trojici, odnosno svetima trima kraljevima, bogojavljanje. Nakon toga, evo, u Krašiću je ta crkva postala premala i tako da su Krašićanci 20 godina skupljali novac za izgradnju nove velike župne crkve kao što je to i danas, i to se je dogodilo početkom 20. stoljeća, tako da su arhitekt Stjepan Podhorski 1911. godine počeo graditi ovdje crkvu u ovom obliku sadašnjem koju vidimo i u svega 2 godine ona je bila izgrađena i napravljena. Tako da je crkva sada, ono što je zanimljivo i posebno, da se nije srušila ta stara krašička crkva, ona je sad trenutno u obnovi, nego je na nju samo nadozidana ova krašička crkva velika koja je posvećena isto Svetoj Trojici, ali sada Presvetome Trojstvu. Tako da mi imamo 2 župne crkve u jednoj, stara župna crkva i nova župna crkva. I ono što je posebno značajno u toj staroj župnoj crkvi koja je sada u obnovi, tamo u zidu nalazi se krstionica gdje je kršten blaženi Alojzije Stepinac. Nalazimo se ovdje u staroj krašičkoj župnoj crkvi. Kao što možete vidjeti na ovoj oltarnoj slici, ovaj veliki barokni oltar. Crkva je posvećena svetima trima kraljevima, bogojavljanju, 6. siječnja. Ovdje ova stara krašička crkva je, možemo reći, veliki biser umjetnosti, jer evo možemo ovdje, pogledajte ovdje na ovim zidovima, nalaze se ovdje freske koje datiraju iz samog 14. stoljeća i one sada idu ovdje u obnovu. Cijela crkva se restaurira i evo možemo reći da su to je doslovce boja koja se je ubrizgala u žbuku dok se je radila. Tako da je to jedna posebna tehnika i gore ovaj prekrasan, možete pogledati, križno-rebrasti svod koji imamo. Dakle, evo, ta župna crkva sada je u obnovi i molimo sredstva od Ministarstva kulture Republike Hrvatske da se ona može vratiti koliko je god moguće u prvobitno stanje, da očuvamo ovaj prekrasan biser. S druge pak strane, ono što je posebno bitno za našu župu Krašić, a to je, nalazimo se ovdje gdje se krstionica u zidu, gdje je 9. svibnja 1898. godine kršten Alojzije Stepinac, župnik Stjepan Huzek i kojemu je dao ime krsno Viktor. Tako da se on zove Alojzije Viktor Stepinac, 9. svibnja, odmah dan nakon njegova rođenja, 1898. godine. Nalazimo se u Krašiću, mjestu našeg blaženog, a vjerujemo uskoro i svetog Alojzija Stepinca, a pripadam družbi sestara služavki maloga Isusa, koji su imale tu milost biti kraj njega u tim posljednjim danima i godinama njegovog života ili zatočeništva ovdje u Krašiću. Sam Alojzije Stepinac htio je da sestre služavke malog Isusa i dođu u Krašić i tako im je uz pomoć tadašnjeg zlatara, gospodina Janka Matka, kupio kuću. 38. godine sestre dolaze ovdje i otvaraju zabavište za djecu i domaćinsku školu za djevojke. Mnoge su djevojke u tom vremenu stekle znanje, tako da su si mogle otići u grad kod gospode, tako bismo rekli, služiti, zaraditi nešto za život. Naučile su šivati, kuhati, pripremati mnoga vrsna jela koje su ih sestre poučavale. I tako je to bilo sve do 1945. godine kada su im tadašnje vlasti oduzele kuću, nastanile neke druge stanare
I iako su sestre od 90. od samostalnosti Hrvatske potraživale svoju kuću, a već i prije toga da im se vrati, kuću su vratile tek prošle godine, ali na način da su ponovno kupile svoju kuću. Sve vrijeme zatočeništva blaženog Alojzija Stepinca ovdje u Krašiću, sestre su na neki način bile, kako je to rekao biskup Ratko Perić, Veronike Alojziju Stepincu, kao što je Veronika bila u pobožnosti križnog puta, ona koja je nosila maramu i otrla mu krvavo ispljuvano lice. Evo, tako su na neki način i sestre služavke Malog Isusa u samozatajnosti bile ovdje i pružile ono što je trebalo, zajedno sa župnikom Josipom Vranekovićem u svakom trenutku. Često puta znale su nam to prepričavati, ali je i župnik Josip Vraneković napisao u dnevniku kako ih je poticao na molitvu. Tako kada bi znao ispričati zgodu da im je neki milicajac zastajao, to jest pristajao na pete, toliko su bili neugodni kad su ga pratili, i kada im je to znao prepričati, onda bi sestre onako ljudski rekle, pa nešto bi mu učinile onako neugodno ili polile ga vodom, zalile. On je rekao, sestre, za njih treba moliti, eto, za njih sad izmolite 1/10 krunice. Tako je na taj način pružao to svjedočanstvo da i neprijatelje treba ljubiti. I često ih je na to poticao. U svakom trenutku sestre su bile spremne pružiti sve što je trebalo. Tako su i u ono vrijeme dolazili, na primjer kad je došao kipar, umjetnik Ivan Meštrović, one su u tom trenutku, evo kad je on došao, ugostile ga, pripremile sve što je bilo potrebno, iako drugi svećenici nisu mogli do njega, on je mogao doći, isposlovao si je evo tu mogućnost da posjeti kardinala bolesnog ovdje. Jednako tako kada su dolazili liječnici iz Zagreba, obično je to bio tim liječnika, 3, 4, sestre su tu bile na usluzi svakoga poslužiti, uz naravno redovito što je trebalo kardinalu Alojziju Stepincu. Znači, pater Ivan Krznar Franjevac, koji je bio zatočen u Staroj Gradišci u zatvoru, potajice je uzeo komadić drveta od crkve koju su svećenici morali svojim rukama rušiti i u svojoj je čeliji izradio križić koji je, i ne znajući da će doći u Lepoglavu, uspio pokloniti i predati nadbiskupu Alojziju Stepincu. Taj je križić nadbiskup poklonio svojoj nećakinji, časnoj sestri Magdaleni Mrzljak, a ona ga je darovala ovdje župi Krašić i sada stoji tu. Iako je nadbiskup kršten u staroj crkvi, u onom donjem dijelu, kada se vratio i bio ovdje u zatočeništvu i redovito je služio svete mise na glavnom oltaru, u ono vrijeme propovjed je bila prije svete mise. Tako se i ljudi sjećaju i govore kako je dolazio na propovjedaonicu, uvijek bi pročitao tekst iz Svetog pisma i tumačio ga ljudima. Svi su oduševljeni njegovim propovjedima iz tog vremena i pamte kako je on svim srcem tu Božju riječ govorio i tumačio ljudima. A ovdje imamo i relikviju koju je blagopokojni kardinal Franjo Kuharić poklonio župi Krašić. Tu se nalazi komadić kosti njegovog prsta. Jednako tako nalazi se i zavoj u kojem je još natopljena krv koja se osušila, koje su spremile sestre služavke Malog Isusa od posljednjeg vađenja. Dok je nadbiskup ovdje bio u zatočeništvu, liječnici su mu izvadili oko 36 litara krvi. Posljednje vađenje bilo je u prosincu 1959. godine i sestre kao da su osjetile da je to zadnje. Evo, taj zadnji zavoj nisu htjele oprati, nego su ga jednostavno osušile i ostavile kao spomen na njegovu prolivenu, možemo reći, i mučeničku krv. Tako se jedan dio čuva ovdje i jedan manji dio gore u sobi. Jednako tako je tu jedan križ koji je izradio pater Franjevac, koji je bio
u zatvoru u Staroj Gradišci. Tamo su svećenici morali svojim rukama razrušiti katoličku crkvu. To im je bilo naređeno. On je potajice uzeo komadić drveta i u svojoj ćeliji izradio čavlićem križ. Nije ni znao da će biti prebačen u Lepoglavu i u Lepoglavi je susreo nadbiskupa i poklonio mu je taj križić, izrađen zapravo od komadića drveta iz crkve u Staroj Gradišci. Nadbiskup je sam ostavio taj križić svojoj nećakinji, časnoj sestri milosrdnici, sestri Magdaleni, a ona ga je poklonila, evo, župi Krašić i on se sada nalazi ovdje. Mole zagovor pred, evo, likom ili slikom blaženog Alojzija Stepinca. Mnogi dolaze i zahvaljuju za primljene milosti. Tako imamo vjernike, hodočasnike koji redovito svake godine dolaze zahvaliti jer su po upravo njegovom zagovoru dobili uslišanje. Tako imamo svjedočanstva onih koji su njegovim zagovorom dobili posao, koji su njegovim zagovorom dobili parnice, koje su, evo, mučno vodili, koji su bili krivo osuđeni. Mnogi dolaze, evo, utječu se i dalje k njemu i zahvaljuju za uslišanje. Kako župa djeluje, ko vam pomaže u pastorala, a ja bih želio naglasiti gledateljima i slušateljima, imate i sestre služavke Malog Isusa koje smo pripremili i 2 i 3 emisije o njima, pa ih možete pogledati na katoličkom portalu RKC. Sada bih vas zamolio da mi odgovorite na pitanje. Dakle, župa trenutno, kao što se događa u Hrvatskoj, mnogi mladi odlaze van iz Hrvatske, mnogi odlaze, evo, kako bismo rekli, trbuhom za kruhom, završe ovdje fakultete i odlaze. Ono što, evo, župa nije sada baš pred izumiranjem, ali evo, u posljednje 3 godine 300 ljudi je manje. Tako da je to veliki pad za župu i sama župa, Krašić kao župa, trenutno po sada zadnjem popisu stanovništva, kada sam išao u blagoslov obitelji iza Božića, da točno ima 1254 župljana. To je znači oko 400 obitelji, ali ako mi želimo definirati pojam obitelj, u Krašiću imam 97 kuća, 97 obitelji koje ja zovem jednokrevetne, gdje samo živi jedan jedini član u kući. Dakle, ako bi ta osoba uskoro umrla, vjerojatno ta kuća je prazna, kao što mnoge kuće u Krašiću su prazne. Dakle, ili su mladi otišli, ili roditelji još žive u Krašiću, mladi žive u Zagrebu, pa onda mladi vole doći evo preko vikenda, budu tu petak, subota, nedjelja i onda opet zbog posla moraju ići u Zagreb ili u neke druge gradove. Ono što, evo imamo još jedno mjesto ovdje koje ima svoju kapelicu, Gornja Kupčina. U Gornjoj Kupčini redovito isto su nedjeljom održavaju svete mise. U Krašiću je nedjeljom uvijek misa u 8 sati ujutro, to je kao župna misa za župljane domaće, i u 11 sati za hodočasnike, to je hodočasnička sveta misa. I naravno ono po potrebi. Ono što je Bogu hvala još dobro, da u Krašiću, evo, jedna od rijetkih župa je svaki dan je sveta misa. I to uvijek ponedjeljkom i utorkom je ujutro u 7:30, srijedom je uvijek navečer, ako je recimo zimsko radno vrijeme, onda je u 5:30 navečer, ako je ljetno radno vrijeme, onda je u 6:30 navečer. I srijeda je uvijek dan koji je posvećen blaženom Alojziju Stepincu u Krašiću. Prije se izmoli sveta krunica, zatim imamo klanjanje od 30 sata nadahnuto Stepinčevim tekstovima i onda je uvijek misa na čast blaženog Alojzija Stepinca. I tu uvijek na tu misu srijedom navečer dođe molitvena zajednica blaženog Alojzija Stepinca. Četvrtkom je opet misa ujutro u 7:30, petkom je također popodne misa i to u 5 sati se onda izloži isto presveto, imamo klanjanje. Za vrijeme klanjanja moli se krunica i uvijek je onda mogućnost za svetu ispovjed. Tako da svaki tjedan, barem jedan dan u tjednu, imamo mogućnost svete ispovjedi i na kraju u 5:30 ili u 6:30 je opet sveta misa. I ono što imamo, subota je uvijek nekako dan za hodočasnike, redovito je misa u 7:30 za domaće Krašićance, a onda redovito hodočasnici dođu oko 9 sati, 10, 11, pa kako se grupe dogovore, tako oni mogu onda slaviti svetu misu u Krašiću.
I kažem, nedjelja 8 i u 11, ono što nikada nije zaživjelo ovdje na selu, a to je večernje svete mise nedjeljom, to ne postoji, jer puno puta je bilo nekog uvođenja kao da će biti večernja misa, ali jednostavno niko ne dođe na to. Ovdje na selu, u Krašiću, uvijek ujutro se ide, prvo se ide ranoj maši, a onda dalje se sve radi svoj posao. Vi ste napomenuli obitelj, kako vi vidite obitelj u vašoj župi? Kako vidim obitelji sada? Da. Pa, ne znam kako da vam odgovorim na to pitanje. Evo, daj Bože da mladi što više zažele ovdje ostati i živjeti, jer ono što je velika prednost ovdje na selu je mi možemo raditi, evo recimo prije podne u nekoj firmi ili negdje gdje dođe, a na večer ipak ovdje na selu puno toga si čovjek napravi, u prirodi je, ovdje je gore blizu Žumberak i žumberački kraj, evo toliko ima tih ljepota i mogućnosti gdje čovjek zaista može sebe ostvariti, gdje djeca mogu živjeti, a na kraju krajeva danas svi imamo automobile i prijevozna sredstva, tako da evo za manje od sat vremena smo mi već u Zagrebu. Nekada je lakše doći ovdje iz Krašića do Zagreba, nego recimo iz jednog kraja grada Zagreba do drugog kraja grada Zagreba. To je istina. A kako vidite mlade u vašoj župi? Isto tako, da lijepo ostanu ovdje, da se ožene i da osnuju svoje obitelji. Evo, Bogu hvala, prošle godine dogodio se veliki prirodni porast, to je da smo imali skoro jednaki broj krštenih i jednaki broj rođenih, odnosno umrlih. Tako da, evo, nije da sada previše umre, to je sve oko prošle godine 2019. Bilo je 23 sprovoda i bilo je 21 krštenje. Tako da možemo reći da smo -2, ali to je bio veliki porast jer 2018. bilo je samo 9 krštenja. Dakle, duplo više i više od duplo se djece rodilo i krstilo i to sve, ono što je najviše me veseli, da oni ostaju ovdje u Krašiću. Da su to mlade obitelji koje ovdje su si napravile svoje gnijezdo i koje će ovdje ostati živjeti. Isus i Marija, lijepo pozdravljam. Nalazimo se u spomen kući blaženog Alojzija Stepinca. Nalazimo se u starom župnom dvoru, odnosno evo župnoj kući gdje su živjeli mnogi krašički župnici, a poseban stanovnik ove kuće bio je blaženi Alojzije Stepinac, koji je ovdje u kuću došao 5. prosinca 1951. godine, nakon što je 5 godina proveo u zatvoru u Lepoglavi. Kada je došla odluka Centralnog komiteta Narodne federatistične Jugoslavije, onda je ovdje Alojzije Stepinac dobio premještaj. Rekli su da njegova kazna neće biti sada skraćena, da njegova kazna, taj zatvor na kojem je osuđen na 16 godina strogoga zatvora sa prisilnim radom, 5 godina gubitka građanskih prava. Nakon tih 5 godina je odlučeno da bi ipak ga se maknulo iz zatvora i preneslo ovdje u kućni pritvor. Tako da je ova kuća postala zatvor blaženog Alojzija Stepinca i ovdje je on došao u sužanjstvo, u zatočeništvo, u uzništvo. I Alojzije Stepinac dolazi ovdje na večer 5. prosinca 1951. a župnik Josip Vraneković, koji je tada bio ovdje župnik, on je došao svega godinu dana prije, on mu je povjerio i dao ove 2 sobe. Mi se nalazimo u ovoj prvoj sobi, to je njegova radna soba i ići ćemo još ovdje u njegovu spavaću sobu. Ono što mi moramo ovdje naglasiti jest da se mi ne nalazimo u nikakvom muzeju. Ovo nije nekakva zgrada u kojoj smo mi donijeli nekakve eksponate iz Egipta ili iz Turske ili ne znam od kuda, nego ova kuća je prava relikvija blaženog Alojzija Stepinca. I znači ove sve stvari što god mi primimo, evo uzmemo ovu čašu, vidimo ovo je čaša koji je bio orlovski slet u Brni.
uzmemo ovaj tu nožić, s tim drvenim nožićem Alojzije Stepinac je otvarao svoju poštu. Vidimo ovdje kip Gospe Žalosne, vidimo ovdje ovaj stroj koji je upijao tintu nakon ovoga. Vidimo evo ovdje još jedna ova posebna njegova čaša koju je on koristio ovdje za čaj. Ovdje se nalazi njegova pisača mašina ili rekli bi današnjim rječnikom laptop na kojem je pisao svoje propovedi, svoja pisma i sušanjstva. Onda ono što je zanimljivo, imamo ovdje Stepinčevu krletku, evo mnogima ona dolazi ovdje, upada u oči. Tu krletku je dobio, bio veliki ljubitelj prirode i dobio je 2 kanarinca. Jedan je malo više melodija pjevao, pa ga je nazvao profesor, a drugi je manje melodija pjevao, pa ga je nazvao vučitelj. A onda je dobio još jedan bračni par, jednu curu i dečka, pa je onda ovaj dečko je visoko pjevao, nazvao ga je Bisernica, a curu je nazvao Madam. I onda su ovdje, njih su se zaljubili i onda kaže da su se ovdje izlegli, dobio je male kanarince, prvi kanarinci koji su u Krašiću se ovdje izmigoljali, ne. Tako da, evo, imao je tu 4 kanarinca i ono što je posebno jest, evo ovaj tu drugi dio njegov, budući da je blaženi Alojzije Stepinac ovdje u Krašiću dobio teško oboljenje krvi, bolest policitemija rubra vera, bolest koja proizvodi previše crvenih krvnih zrnaca u organizmu, onda je Alojzije Stepinac zamolio da jel može zbog te tromboze obje noge, kad mu je bilo jako teško, da nekada može slaviti svetu misu i ovdje u kući. Da ne mora ići u crkvu, bilo je i zima i bilo mu je teško hodati, tako da ovdje na ovome oltaru je slavio svetu misu i tu imamo evo njegov misal. I vidimo ovdje i natpis ovdje na misalu kako je napisao, već je uvrstio u kanon svetoga Josipa, jer je bio veliki štovatelj svetoga Josipa sa svetim Josipom, njezinim prečistim zaručnikom. Tako da evo, ovdje se nalazi jedna relikvija dio Rokete koji je dobio jedan relikvijar od svetoga Georgija Barberinija iz Italije. Ovdje je tu lijepo ovo raspeo da imao misu. Ono što je posebno značajno, imamo ovdje njegovu posmrtnu masku koju je napravila kipalica Mila Vot nakon što je on umro, nakon što su vratili njegovo tijelo sa obdukcije sa Šalate, jer je trebao sprovod biti ovdje u Krašiću, onda je ona ovdje od ove gipsane maske od odljeva napravila evo, ovu njegovu posmrtnu masku kao što je on bio. Dakle, ono što sam rekao, evo tu su slika Zrinskih i Frankopana. Ovdje je napravila isto kiparica, evo, sve onoga Joba, starca Joba iz Evanđelja. Ono što je zanimljivo, evo, ima i ovdje apostola Judu. Zašto apostola Judu koji je izdao Isusa? On nije proglašen svetim, ali je Stepinac njega želio imati ovdje na stolu kako bi ga uvijek podsjećao da nikada ne izda Isusa kao što je to učinio Juda. Evo možemo ovdje. Tu imamo iznad vratiju evo, sveta sedmorka, znači naravno uz Alojzija Stepinca kao najbitnijega čovjeka ove kuće, moramo spomenuti obavezno župnika Josipa Vranekovića koji je ovdje bio župnik i koji je svega 4 godine nakon smrti Alojzija Stepinca također umro, bio je star svega 43 godine i možemo reći da je on bio istinski Šimun Cirenac koji je pomogao Alojziju Stepincu nositi križ. Iznad Alojzija Stepinca i župnika su 5 časnih sestara. Evo, hvala Bogu, ovdje u našoj župi djeluju časne sestre služavke Maloga Isusa od 1938. godine i tada u to vrijeme također mijenjale su se sestre, ali evo ovdje ovih 5 časnih sestara na slici koje možemo reći također biblijskim rječnikom da su one bile svete Veronike koje su u doslovnom smislu Alojziju Stepincu brisale njegovu krv, njegove suze i njegov znoj. Tako da su one bile od prevelike važnosti i uvijek je molio Alojzije Stepinac sestre kada je imao neki težak slučaj ili neku veliku stvar, sestre molite za tu i tu nakanu da to Gospodin usliši. Evo, tako da služavke Maloga Isusa su živjele u ovoj tu 3. sobi,
Ovdje je tu u sredini bila soba od župnika Vranekovića, čak su jedno vrijeme časne sestre živjele i gore na tavanu u ovoj kući, jer nije bilo još onog pastoralnog centra, on je tek napravljen 10 godina kasnije nakon smrti Alojzija Stepinca. Ono što treba spomenuti ovdje posebno u spomen sobi blaženog Alojzija Stepinca jest njegova majka Barbara, koja je punih 50 godina molila i postila da njezin sin Alojzije postane svećenik. Ona se je to zavjetovala Gospodinu, čim se je blaženi Alojzije Stepinac rodio, ona mu je već kao malome u kolijevku stavljala krunicu. I baš Alojzije Stepinac sam govori u svojim dnevnicima da mu je jedna od najdražih molitva crkve molitva Svete Krunice. Tako da je ona svaki dan molila krunicu za Alojzija Stepinca, a 3 puta tjedno srijedom, petkom i subotom je postila da on postane svećenik. I nikada mu to nije htjela govoriti, niti mu je to, možemo reći, onako spočitavala, nego je to sve činila u jednoj skromnosti, u jednoj poniznosti, u jednoj samozatajnosti. Ne samo da je izmolila svećenika, nego je izmolila i biskupa, i nadbiskupa, i kardinala, i blaženika, a ako Bog da čim prije i sveca. Nalazimo se sada u drugoj sobi blaženog Alojzija Stepinca, možemo reći najsvetijoj sobi. Ono što odmah prije svega nam ulazi u oči, to je krevet, to je mjesto mučeništva blaženog Alojzija Stepinca, možemo reći njegov svojevrsni križ na kojemu je on bio raspet i na kojemu je on izdahnuo, na kojemu je on umro i gdje se on preselio u vječnost. Dakle, na ovom krevetu Alojzije Stepinac bio je teško bolestan, tu je polako umirao, da bi na kraju 10. veljače 1960. godine, prije punih 60 godina, ovdje u 14 sati i 15 minuta preminuo. Iznad kreveta nalazi se ova prekrasna slika blažene djevice Marije pomoćnice. To je bila omiljena slika njegove majke Barbare, koju je ona kao miraz donijela u kuću obitelji Stepinac. Kada je njegova majka umrla, kada je Alojzije Stepinac došao ovdje u ovu kuću u Krašić, onda je zamolio da neka se ta slika donese ovdje u ovu njegovu spavaču sobu, jer kaže i sam ovdje, najdraža mi je od svih slika, još sam u Rimu mislio na nju, no još je bila mama živa pa je nisam želio uzeti. Eto, ona je toliko puta palila ulje, divno ju je bilo gledati u noći, tako da ova crvena čašica je morala uvijek biti puna ulja, posebno u marijanskim mjesecima, u mjesecu svibnju i mjesecu listopadu, tako da je uvijek tinjala, a po noći kada je nije bilo više svjetla, onda je ona uvijek tinjala i lijepo imala ovu sliku. I tu je taman ovdje Alojzije Stepinac umirao i kaže da je upravo pogled upravo u blaženu djevicu Mariju i posljednje njegove riječi ovdje bile su fiat voluntas tua, neka bude volja tvoja, Gospodine. Ovdje imamo također odljev od bronce, ovu posmrtnu masku blaženog Alojzija Stepinca zajedno sa ovom mitrom, njegovu štolu i ono što je posebno zanimljivo, ovdje se nalazi svijeća koju je on držao u svojoj ruci dok je umirao. Zamolio je časne sestre da mu dodaju tu njegovu svijeću koju je on blagoslovio na blagdan Svječnice 2. veljače, 8 dana pred svoju smrt, i ovdje su mu časne sestre u lijevoj ruci pridržavale tu upaljenu svijeću, blagoslovljenu svijeću na blagdan Svječnice. Tu imamo također njegov isto ljubičasti biret. Ovdje se nalaze i njegove osobne stvari, osobna roba. Tu možemo vidjeti, imamo ova 2 panoa, možemo vidjeti njegov kazneni list i rješenje gdje je on dobio premještaj iz zatvora, iz Lepoglave ovdje u Krašić. Tu se nalazi par fotografija kako je boravio u zatvoru i fotografija gdje izlazi van iz zatvora. I ovdje se nalazi dan njegove presude, možemo reći kao Isus dok je bio ispred Pilata, tako isto ovdje Alojzije Stepinac pred tom narodnom vlašću, gdje se ovdje nalazi
Alojzije Stepinac na suđenju, to je taj bio montirani sudski proces, 11. listopada 1946. gdje je on osuđen na 16 godina strogoga zatvora i gdje odmah par dana kasnije odlazi na izvršavanje kazne u Lepoglavu. Kaže da mu je to bilo jako teško razdoblje, nije znao što se događa sa svećenicima, sa njegovom obitelji, sa biskupijom, sa narodom hrvatskim. To su bili teški dani, ali je rekao popuštanja nema. Ako treba, nosit ću križ do kraja, dokle god to Gospodin želi. Ono što imamo još ovdje, evo možemo ovdje pogledati, tu se nalaze njegovi kaleži i njegovo misno ruho, evo dio njegove odjeće, ovdje dok je bio nadbiskup, dok je bio svećenik, njegovi kaleži i ono što je posebno značajno u ovoj sobi, evo možete ovdje pogledati, tu se nalazi evo ovaj tu drveni stalak, to je drveni stalak ovdje gdje je Alojzije Stepinac odmarao svoju bolesnu nogu. Nakon što su liječnici dolazili ovdje iz Zagreba, njemu su rezali, na veni su odrezali venu i ispuštali krv. Tako da evo ovdje u ovoj sobi blaženom Alojziju Stepincu kroz 7 godina je proliveno i ispušteno preko 36 litara krvi. I nakon što mu je krv ispuštena, uzimali su obično evo po 1 litru krvi, nekada su uzeli 7 deci, 8 deci krvi, tako kada su mu ispustili tu krv jer je imao previše, časne sestre su mu obvezale tu nogu i onda je stavljao nogu na ovaj stalak, tako da možemo isto reći da je to jedna svojevrsna sprava za mučenje Alojzija Stepinca. I nalazimo se ovdje u trećoj sobi koja je otvorena za naše hodočasnike. U ovoj sobi nije ništa sada posebno, ali evo možemo pogledati ovdje. To je soba od našega župnika Josipa Vranekovića koji je, kažem, ovdje umro 1964. godine i on nam je jako bitan, ne samo zato što je bio župnik u vrijeme ovdje Alojzija Stepinca, nego što nam je ostavio najljepši biser života, rada i djelovanja Alojzija Stepinca ovdje u Krašiću, jer je evo on sam pisao svoje dnevnike. Tako da mi imamo objavljenu tu knjigu Vranekovićevi dnevnici gdje on opisuje svakoga dana što je Alojzije Stepinac radio, što je činio, komu je došao u posjetu, koga je primio, kako se odnosi sa bolešću, kako se odnosi sa nekim svojim poteškoćama. Tako da evo najveći biser njegov su ti Vranekovićevi dnevnici. I mi imamo ovdje u sobi evo ovdje jednu spomen knjigu gdje se onda hodočasnici mogu zapisati. Evo upravo sada 10. veljače bili su brojni hodočasnici, između njih evo valja spomenuti da na samo Stepinčevo u knjigu se ovdje zapisao i sam premijer Hrvatske vlade, naš gospodin Andrej Plenković, predsjednik Hrvatskog sabora, gospodin Gordan Jandroković. Tako da evo mnogi ljudi, bila je ovdje u ovoj spomen sobi i predsjednica bivša, naša Kolinda Grabar-Kitarović, tako da mnogi nadbiskupi, biskupi dolaze ovdje, pomole se i upišu onda svoju molitvu. Predsjednik vlade, povodom 60. obljetnice smrti blaženog kardinala Alojzija Stepinca, mučenika i pravednika ovdje u Krašiću, prisjećamo se svega dobroga i plemenitoga što je učinio za hrvatski narod i katoličku crkvu. Andrej Plenković, predsjednik vlade. Gordan Jandroković, predsjednik blaženi Alojzije Stepinca, simbole vjere, ljubavi i nade, primjer odanosti Isusu Kristu i domovini Hrvatskoj. Hvala mu u ime Hrvatskog sabora. Gordan Jandroković, predsjednik Hrvatskog sabora. Njihov će se samostan nazvati samostan Alojzija Stepinca. Isto im se tako neke stvari događaju, bi čovjek rekao, nema otvorenog puta, na sve nekakve prepreke čovjek nailazi. Ali evo, treba je to znati. Nekako i otkriti, pročitati i prihvatiti da je to neminovno, da je naš put jednostavno takav da ništa ne da onako lijepo, glatko kako se čovjek zamisli. Kada je trebalo prenijeti poštu ili neke važne dokumente do Zagreba, sestre su tu bile na raspolaganju
tako kada je nadbiskup morao slati poštu i nije znao kako će, jer je straža bila oko kuće da bilo tko dođe ili preuzme nešto, tada se župniku potužio, navečer imam tako važnu stvar, kako ću? A župnik je rekao, nema problema, pa sestra će ići. On pita, kada? On kaže, kad treba, večeras, sutra. Nadbiskup je tada rekao, ne znam hoću li stići sve učiniti do sutra jer trebam prevesti sve na latinski. Bila je to pošta koja se ticala i novog zagrebačkog nadbiskupa, što je nadbiskup sve uspio poslati, a sestre su onda bile upravo i tada te Veronike koje su znale i u svoje haljine, u uniforme zaštiti tu poštu tako da se nije primijetilo da one to prenose. I nisu išle direktno na Kaptol predati poštu, nego bi sestra od tu išla u naš samostan koji je bio u Maksimiru, Antunovac. Tamo bi predala drugoj sestri poštu, sestra bi poštu predala monsignoru Janku Peniću, a on bi tek odnio na Kaptol kome je trebala doći u ruke. I kada je župnik jednom zgodom išao na Kaptol i tamo je doznao da je drugi dan imenovanje novog nadbiskupa Šepera. Kada se vratio u Krašić, to je priopćio nadbiskupu, a nadbiskup je onda sav sretan rekao, eto, uspjelo je sve, sestre nisu ni znale što su prenosile. Nadbiskup je sve to čuvao nekako u tajnosti, niti je to komentirao sve što je radio. Vidio je da je to sve sretno prošlo i zahvalio je dragom Bogu i na tome. Nije to jedino što su sestre radile. Kada bi trebalo nekog prevesti, dovesti do nadbiskupa kako nije smio obnašati tu svoju nadbiskupsku službu, da bi lakše došli do njega, sestre su uz ovaj vrt sadile i više usjeve, kukuruzu ili nešto, tako da se moglo kriomice dolaziti do nadbiskupa. Ili kad su ga posjetila dva bogoslova iz Njemačke, sestra je rano ujutro otišla gore do groblja gdje su već bila dva bicikla i dala je upute bogoslovima kako će brzo se dovesti do ulaza u Farov, odnosno u dvorište, iako milicija i stoji tu, nek samo naglo skrenu, više ih neće moći zaustaviti, što se i dogodilo. Poseban je bio onaj dan kada je nadbiskup umro ovdje na krevetu i kako je 3 dana bio u toj nekoj, da tako kažemo, pripravi za onaj drugi svijet. Tog jutra kada je župnik došao pitati nadbiskupa jel mu nešto treba, tada je nadbiskup rekao, biste li mi pomogli da se presvučem. Župnik je pisao dnevnik, pa iz tog dnevnika iščitavamo kako je napisao, iako za to nije bilo nikakve potrebe ni razloga, jer je navečer sve sam čisto na sebe stavio, do jutra se ništa nije uprljavao. Nadbiskup je pozvao sestru i zajedno su mu pomogli da se presvuče. To prije podne, kada je župnik ponudio i nadbiskupu da mu dadne tu injekciju za srce i tada je sestra bila s njim i kada je to odbio, onda je vrlo svjesno pitao sestre, je li tu negdje ona moja svijeća koju sam na svječnicu blagoslovio, danas će mi trebati. Sestra je išla potražiti tu svijeću i ona se tu čuva i dan danas. Bio je svjestan tog svojeg zadnjeg trenutka, da su mu to nekako ti posljednji trenuci, što su i sestre i župnik prepoznali. Toga dana sestre nisu radile svoje uobičajene dužnosti, jer su vidjele da nadbiskup sve teže diše. Da mu ne smetaju, one su preko u svojim sobama molile krunicu. I negdje oko 1:30 nadbiskup je još teže disao. Tada je predstojnica kuće, sestra Honorata, pitala bi li smetalo da sestre dođu barem ovu sobu ispred da bi molile. Onda je nadbiskup rekao neka dođu tu. Tako su se one sve okupile oko njegovog kreveta. Župnik je pozvao i njegovu rođenu sestru koja je isto bila s njima i u tim posljednjim trenucima one su klečale oko kreveta i molile krunicu dok je on imao i svoje zazive i preporučao se dragom Bogu, zazivao Isusa i Mariju Josipe i govorio poznate one svoje riječi, od tebe se Gospodine uzdam, neka bude volja tvoja, i posljednje što su čuli od njega bilo je upravo
fiat voluntas tua, neka bude volja tvoja. Sestre su zajedno sa župnikom pomogle pridržavati tu svijeću u njegovoj ruci, koju evo sam više nije imao snage držati i bio je svjestan tog trenutka. Posebno što je nadbiskupu bilo važno je ova slika Marije Pomoćnice koju je njegova majka donijela kao miraz kad se udavala za njegovog oca. On sam je rekao, nisam ju htio uzimati dok je mama još bila živa, jer znam koliko je ta slika vrijedila i značila mojoj majci. Ali pod tom sam se slikom rodio, po njom bih želio i umrijeti. I upravo župnik Josip Vraneković u tom svom dnevniku opisuje kako se u tim posljednjim trenucima oslanjao na ruke, na laktove, ne bi li bio što bliže toj slici. Sestre koje su tu bile, jednostavno su željele nešto od njega ostaviti, kao što sam rekla u crkvi, onu gazu, evo tu imamo jedan puno manji komadić. One su to nakon njegove smrti jednostavno uzele k sebi i čuvale, kao relikviju. Inače, znate kad čovjek umre da onda ili se spali nešto ili ne znam. Tako da evo, to je jedino ostalo taj ručnik, ovo malo gaze, ali kad su ljudi dolazili imaju li nešto od nadbiskupa. Kada su bili u nekoj potrebi, tada su sestre evo, rezale taj dio gaze gdje je bilo krvi, tako da je tu ostao evo, samo taj manji komadić. Nisu one nikad previše o njemu pričali na način da ga veličaju, nego su to jednostavno isto onako, kao da su to morale čuvati u svom srcu, tu njegovu veličinu. Jednostavno, evo, ni nas, kao da nas ne žele opterećivati time, ali kad je nešto trebalo reći, onda su znali reći kako su ga zvale, eminenca je tako i tako, kada bi nešto kao primjer dao. Ono što one posebno pamte, to je što sam već rekla, da je uvijek naglašavao moliti za neprijatelje. I kad god je mogao, on je služio svetu misu baš za neprijatelje. Tu nam je baš primjer. Ono što je on govorio, propovijedao, svim je bićem to živio. Evo, to vidimo po svemu kako je tu živio te posljednje dane svoga života. Da, ali on je jedini kardinal koji nije imao tu odjeću, koji nikad nije obukao kardinalsku odjeću. Njega su slali da ide u Vatikan po te časti. On je znao kad bi otišao da se ne bi primio, da se ne bi mogao vratiti jer mu ne bi više omogućili ulaz u Jugoslaviju. To je bila namjera zapravo tadašnje vlasti da on ode. A onda su oni gospodari, da tako reknemo, ili poglavari crkve. To im je bila zapravo namjera. Da ga jednostavno pošalju van, no on je znao da treba biti sa svojim narodom. I ono, kad je govorio, kada su ga prozivali, govorili nadbiskup Alojzije Stepinac, onda je on rekao, tu se ne sudi Alojziju Stepincu, nego nadbiskupu Zagrebačkom. Dakle, ne njemu kao čovjeku. Da, i on je baš primjer kako biti vjeran i Bogu, i narodu, i evo, crkvi, papi, su tražili da se odjeli od Rima. I još je nešto zanimljivo. Kad su sestre morale preći iz one naše kuće, evo tu, Farov je bio od rata devastiran i nije bilo ni namještaja, tako da je namještaj donešen iz sestarske kuće, tako da je vjerojatno i ovaj ormar, ali i ovaj krevet bio od tamo. I kada su njemu nakon nekog vremena s Kaptola poslali novi namještaj, jer su znali da taj nije primjeren za njega, onda je on sam rekao, hvala lijepa, meni je ovo sasvim dovoljno i dobro, a vi to dajte nekome kome je puno potrebnije od mene. Sestre su često morale sakrivati njegovu robu koja je bila onako u boljem stanju, jer on kad je išao u šetnju, a smio je šetati po teritoriju cijele župe, naravno uz pratnju milicije, onda je znao tu svoju robu, odjeću i obuću podijeliti baš siromašnima, onima koji nisu imali. Tako da su sestre nekad morale i sakrivati tu robu pred njim da ima što i presvući. Tako i kad je kaput, koji je već imao nekoliko zakrpa na sebi, već je časne nisu znale kako bi do novog došle, novaca nije bilo. Iz Amerike dobio lijepi veliki kaput, široki, onda je rekao, gore sam vidio, evo tu Barundićevu djecu, nemaju što nositi. Dajte, probajte ako možete kakve dvoje hlačice za te dečke sašiti časne. I evo, njima je bilo malo žao na prvo jer će opet nadbiskup imati nekakav pokrpani kaput. On je rekao, meni je moje sasvim dobro i bit će mi dosta dok živim.
Onda su časne napravile 2 hlačice i još jedan kaputić. On je bio najsretniji kada se to nekome moglo dati. Iako su njegovi bili dobrostojeći, bogati, bavili su se proizvodnjom vina i već u ono vrijeme 32. godine njegov je otac dobio neko priznanje za najbolje vino. Tako da je on, mogao sebi birati i u onom vremenu kada je mislio da neće biti svećenik i tada mu je tata rekao: sinko, reci gdje hoćeš kuću, hoćeš u Ozlju, hoćeš u Karlovcu. Njima nije bio problem njemu niti kuću kupiti, da se može, kada je planirao da neće biti svećenik ili mislio da neće biti svećenik, gdje bi se nastanio. Živio je u vrlo skromnim uvjetima, tako da mu je ovo bio, džakuzi, rekli bismo onog vremena. Donijelo bi se vode, lavor, kanta i tu se, oprao vrlo, vrlo skromno i jednostavno. Voda je tu došla, odnosno vodovod 67. godine, on je 60. umro. Tako da je živio vrlo, vrlo skromno i jednostavno. U Župi imate i lijep prirodni križni put, kako je posjećen, a možda i za naše slušatelje da možda nešto više kažete. Križni put je lijepo napravljen, on nije toliko star, svega 10 godina, gdje bivši župnik koji je došao ovdje prije mene, bila je tu velika crkvena zemlja i rekao zašto da ta zemlja samo zjapi prazna, tako da je on ovdje napravio tih 15 kućica, 15 postaja križnog puta i posebno je bilo zanimljivo vidjeti sada kada su bile svete mise devetnice, uoči samoga Stepinčeva, bilo je lijepo vrijeme, nije bilo snijega i križni put je cijeli osvijetljen, tako da su hodočasnici u 5 sati svaku večer došli ovdje moliti križni put i mogu vam reći kada vidite 1000 ljudi na križnom putu kako moli križni put sa blaženim Alojzijem Stepincem, zaista smo bili radosni. I to je križni put koji nije predugačak, nije prezahtjevan. Ono što je posebno lijepo, a to je da se može doslovce vidjeti križni put Isusa Krista, počevši od njegova suđenja, od prve postaje njegove do Pilata, pa skroz do njegovoga uskrsnuća. Tako isto imamo s jedne strane križni put Isusa Krista napisano, a s druge strane križni put Alojzija Stepinca. Isto kako je nepravedno osuđen, kako je otišao u zatvor, kako mu je došla majka Barbara u posjetu, kako su mu razni ljudi pomagali nositi križ, svete Veronike, žene koje su pomagale. Tako da on je kratki, ali je jako duboki i niko ne može ostati ravnodušan nakon što izmoli križni put Alojzija Stepinca, ne može ostati ravnodušnim i to je prekrasno razmatranje kroz korizmu da se može ovdje moliti križni put. I ono što je lijepo, a to je što je on uvijek na otvorenom. Naša župa je uvijek otvorena i posebno kad su korizmene nedjelje, onda mi na večer u 4 sata poslije podne pozovemo ljude, dođemo i molimo onda križni put, tako da ćemo imati križni put i petkom i nedjeljom, lijepi broj ljudi se skupi, izmolimo križni put od sat vremena i poslije opet odemo doma. Tako da, može se uvijek napraviti neki izlet do Krašića, gdje se onda pomoli u župnoj crkvi, jer hvala dragom Bogu, naša župna crkva je otvorena svaki dan za hodočasnike od 7 ujutro do 7 navečer. Isto tako i spomen sobe, uvijek su časne sestre, kao što ste rekli, služavke maloga Isusa u kući i one uvijek mogu pustiti hodočasnike u spomen sobe, osim, ove godine će ići malo kuća u obnovu, moramo je čuvati, tako da će vjerojatno u nekim trenucima kuća i biti zatvorena.
imate internetnu stranicu, znači gledatelji će to vidjeti. Da. Vrlo se mi čini dobro da je ovaj križni put i vrlo dobar za obitelji, za djecu. Jako je dobar za djecu i posebno za starije, jer ne moraju svi križni putevi biti u smislu neke kalvarije, nekih uspona, nizbrdica i tako. Ovaj križni put je evo sve na ravnome i ne samo da se mora moliti križni put, evo mi smo imali jednom i hodočašće svih svećenika Zagrebačke metropolije, pa smo napravili razmatranje molitve Svete Krunice u ovome. I naravno oko tih svih postaja križnog puta u samoj sredini nalazi se kip milosrdnog Isusa, fontana milosrdnog Isusa i ono što je lijepo, nema nigdje auta, nema nigdje da bi bilo nekakvih opasnosti, tako da velika je zelena površina i uz taj križni put, uz molitvu, djeca se uvijek mogu malo igrati, proveseliti, staviti dekicu na travu, evo posebno sad kad dođe proljeće, lijepo vrijeme i lijepo da budu na ovome prostoru. Što vama kao svećeniku znači da vjernici ide na ispovijed, mole i ide na svetu misu? Pa to je vjernička kršćanska dužnost, nema što meni to znači. Da ako si vjernik, ako si katolik, onda znaš da imaš svoja prava i svoje dužnosti i znači ono što ja uvijek govorim, ako neko želi biti normalni, ne nekakav fanatični kršćanin, nego ko se, ne znam, uznosi, oholi i tako dalje, za jednoga kršćanina vrijedi jedno trostruko pravilo života, a to je svakodnevna osobna molitva. Ako može, bilo bi dobro i da ode i na svetu misu, ali nije striktno da mora ići svaki dan na svetu misu, ali da dan posveti Bogu, da se pomoli i da dođe lijepo na svetu, da mu dođe na svetu misu, prepusti dan Bogu. Druga stvar, nedeljna sveta misa. Kršćani naravno idu nedjeljom na svetu misu, da dragome Bogu zahvale na cijelome proteklom tjednu, da čuju Božju riječ i da mogu onda osnaženi Božjom riječju i snagom tijela i krvi Isusa Krista da mogu ići u novi život. I treća stvar je redovita mjesečna sveta ispovijed. Bogu hvala, ima jako puno svećenika, posebno evo i u Hrvatskoj i mogućnosti za svetu ispovijed doslovce svaki dan. Kad god neko želi se ispovijediti, uvijek postoji mogućnost. Dakle, redovita osobna molitva, nedeljna sveta misa i redovita sveta ispovijed, barem ako ništa drugo 3 puta tjedno, a to je o Uskrsu, o Božiću i o blagdanu Velike Gospe. Bogu hvala. A sada idete i na hodočašće u Rim, pa možda bi koju riječ kazali o tome? Evo, prije svega sam dragom Bogu zahvalan da je lijepo prošlo Stepinčevo ove godine, 2020. Bila je, Bogu hvala, devetnica jako uspješna. Ono što me posebno raduje da su došli mnogi brojni svećenici i hodočasnici, preko 10.000 vjernika u 10 dana je posjetilo župu Krašić. Molili smo zajedno Alojzija Stepinca, posjetili su vjernici spomen sobe i ono što smo htjeli ove godine posebno, a to je kada je bila 20. obljetnica proglašenja blaženim Alojzija Stepinca 2018. godine, onda smo išli dragom Bogu zahvaliti u Svetu zemlju. Ove godine sam odlučio da bi bilo lijepo da odemo na grobove apostolskih prvaka. Znamo da je blaženi Alojzije Stepinac u Rimu studirao teologiju, znamo da je tamo zaređen za đakona, za svećenika i znamo da je tamo u bazilici Santa Maria Maggiore i imao svoju mladu misu. I tako da, evo, želimo ići također u Rim, želimo se pomoliti na svetim mjestima i ono što nas posebno raduje, ići ćemo na sam dan Pepelnice, na čistu srijedu, ići ćemo kod svetoga oca Pape na audijenciju. Sveti otac Papa Franjo će nas primiti na audijenciju. Mi smo grupa jednog autobusa, 60 ljudi i ja ću imati mogućnost, evo, kao župnik župe Krašić, osobno doći na Bača Mano, evo, pozdraviti svetoga oca Papu, predstaviti svoje hodočasnike, vjernike s kojima smo došli, evo, zahvaliti dragome Bogu i naravno cijelo hodočašće će biti u smislu molitve za proglašenje, evo, svetim blaženoga Alojzija Stepinca. Preko Gospe, preko Marije dolazimo k Isusu. Pa svakako da svako svetište je izvor milosti od Gospodina.
i gdje god hodočasnici da dođu, bilo da dođu evo recimo u Marijansko svetište, u svetište ne znam Padra Pija, u svetište Leopolda Bogdana Mandića, u svetište Svetoga Josipa i to uvijek dolaze ljudi da ne da bi sada častili i hvalili i slavili toga čovjeka, nego da se ugledamo u tog čovjeka. Evo, tu je Alojzije Stepinac, idem vidjeti kako i na koji način je on živio evanđelje i bio vjeran Isusu Kristu i katoličkoj crkvi. Tako da, evo, znači ako ja dođem na Trsat, ako dođem u Mariju Bistricu, ako dođem u svetište Svetoga Josipa u Karlovcu, ja želim također, evo, moliti zagovor tih svetaca da i ja budem poput njih. Tako da ako dođem u Međugorje, mi smo išli prošle godine u 10. mjesecu, 3 autobusa, 120 ljudi je bilo u Međugorju, gdje smo dragom Bogu molili, imali smo misu, imali smo križni put i otišli smo poslije toga u svetište našeg prvog hrvatskog sveca u Šibenik, Svetoga Nikole Tavelića. Evo, on ove godine također slavi punih 50 godina kako je proglašen svetim. Tako da je ova godina isto posvećena Nikoli Taveliću. I tu smo isto dragome Bogu zahvalili evo, na tom prvom hrvatskom svecu. Ono što je posebno evo, bitno za naš hrvatski narod, a to je da se svetišta i povežu, da se napravi jedna hodočasnička ruta. A to je recimo, evo, možemo preko Alojzija Stepinca, znači počne ovdje iz Krašića gdje se on rodio, mjesto njegove smrti, zatim možemo otići u katedralu gdje je bio Zagrebački nad, gdje se nalazi njegov grob, zatim možemo otići u Lepoglavu gdje je bio 5 godina u zatvoru, tamo je prekrasna crkva Blažene Djevice Marije Bezgrešne i na kraju završimo u svetištu u Mariji Bistrici gdje je Alojzije Stepinac proglašen blaženim. Evo, imamo ta 4 mjesta gdje se može u 1-2 dana napraviti jedna prekrasna hodočasnička ruta i gdje možemo povezati Alojzija Stepinca i Blaženu Djevicu Mariju. Možda bi na kraju kazali kako je biti župnik u župi Krašići, kako je biti u župi koji je bio blaženi kardinal Alojzije Stepinac i možda koji su tisti dojmovi što vjerojatno sa bonizmostjo gledate na sve ovo? Da. Pa prije svega ono što ja želim reći, župnik ovdje u župi je bitan, ali ništa ne bih mogao bez svojih vjernika. I ono što sam prvo rekao u svome nastupnom govoru kad sam došao ovdje u župu je da molim župljane da svećenik i zajednica budu jedno. Jer evo, to je kao muž i žena što čine jednu obitelj, tako isto vjernici ne mogu bez svećenika, nema mise, nema sakramenata, nema ispovjedi, nema ništa, tako isto i župnik bez svojih vjernika. Evo, ja ću vam sada reći, mi smo ovdje uz ovaj duhovni sadržaj, kada su hodočasnici dolazili, molitva Svete Krunice, pobožnost križnog puta, svete mise, mi smo ovdje hodočasnicima podijelili besplatno 5000 krašičkih kobasica, kao vi zovete one krajinske kobasice. Podijelili smo 800 litara kuhanoga vina, žene su ispekle preko 60 kila kolača, makovnjača, orehnjača, ljudi su skuhali čajeve, dijelili su se sokovi. Tako da uz ovo, evo recimo taj križni put, znači ja jako volim kositi travu, ja to ne dam nikome, ali ima jako puno ovdje zapljeviti, da bude čisto, da bude uredno i to ne može župnik sve sam ili recimo sa 2 časne sestre koje su ovdje povjerene. Tako da ja još uz ovu župu imam još 2 male župe gdje redovito su tamo i sprovodi i svete mise i moramo voditi brigu isto o materijalnim objektima, jako puno se ovdje materijalno radi, uvijek se nešto obnavlja, ima puno tih malih kapelica i toga. Tako da ono što ja želim evo pred dragim Bogom zahvaliti, kako je biti župnik u Krašiću. Meni je najljepše da sam sa svojim župljanima dobar. I ono što, evo, nisam u 3 godine kako sam ovdje, još nisam čuo od nekoga da bi mi rekao neću, ne želim, ne zanima me ili ne znam što drugo. Dakle, evo, vjernici župe Krašić posebno imaju i istančan taj osjećaj crkvenosti. To je ono gdje meni kaže ja sam veliki katolik, ali me ne zanima za ništa drugo u župi, nego mi onda dođu i kažu znate velečasne, trebalo bi to i to, jer znate nekoga. Znam, vi ste taj čovjek. Ti to možeš učiniti. Ako neko vidi da je neko bacio maramicu zmazanu na pod oko crkve,
Pa je to mora župnik uvijek pokupiti ili ako vidiš uzmeš i baciš u smeće. Znači svaki od nas kršćanina je dužan i ono što ja županima govorim, ovo nije moja župa. Ja sam ovdje upravitelj župe i meni je sada moj nadbiskup i kardinal me je poslao da ja budem sad tu. Može me danas nazvati za godinu, 2, 3, idem u neku drugu župu. Znači, kako oni sami drže do svoje župe, do svoje crkve, tako će biti i prema drugima. Tako da sad mnogi hodočasnici koji su došli, rekli su kako je sve lijepo, kako je čisto, kako je uredno i to je ono što ja naglašavam, da mi budemo zajedno u svemu tome, a ne da to sada budem kao ja sam ovdje župnik, ovo je moja župa i sad ja ne dam nikome ništa pristupa. Dakle, Alojzije Stepinac je tu za sve i kao što je on bio otvoren za sve ljude, tako i mi moramo biti otvoreni za sve hodočasnike i ono što evo meni je u cilju, a i našoj cijeloj Zagrebačkoj nadbiskupiji, da polako iz dana u dan zaista Krašić se mora pretvoriti u jedno malo svetište svetog Alojzija Stepinca. To ste vrlo lijepo rekli. Sada bi na kraju završio da smo i tako Slovenci, Hrvati, braća u Kristu. Što bi željeli reći na kraju emisije našim gledateljima, slušateljima i možda ih povabite na koju hodočašće ili koji veći praznik što imate? Pa ono što želim zahvaliti prije svega dragoj braći i sestrama iz Slovenije, a to je na taj nezaboravan veliki prekrasni 7. susret između hrvatskih i slovenskih vjernika koji se dogodio prošle godine 19. listopada ovdje u Krašiću, gdje su došli svi biskupi iz Slovenije, svi biskupi iz Hrvatske i to je evo već smo došli do tog 7. susreta. Radujemo se već tom 8. susretu koji će biti u Morskoj Soboti, evo iduće godine, 2021. Mnogi su možda bili skeptični kako će se to održati u jednom malom Krašiću, ali evo, Bog nam je dao prekrasan sunčani dan, bilo je ovdje oko 3.500 vjernika i zaista mi je bilo posebno drago da se je to lijepo sve izorganiziralo i da smo zajedno ovdje proslavili Alojzija Stepinca i ono što posebno, evo su rekli i biskupi, a i slovenski narod, da nikada neće zaboraviti evo veliko djelo Alojzija Stepinca, gdje je preko 500 slovenskih svećenika spasio nakon Drugog svjetskog rata, da ne bi morali biti ubijeni, nego ih je primio ovdje u našu Zagrebačku nadbiskupiju i druge biskupije. Tako da ono što je evo posebno lijepo, i Alojzije Stepinac je bio hodočasnik na Triglavu, proveo i tamo lijepo vrijeme u Sloveniji, posebno evo mi kad smo bili isto hodočasnici župe Krašić, išli smo u Mariju Pomagaj, ja sam tamo 5 autobusa dopeljao, bila je dupkom puna crkva i znam i dan danas jednu obitelj kojoj se dogodilo čudo, koji nikako nisu mogli začeti dijete i toga dana kada su bili kod Marije Pomagaj, žena je ostala u blagoslovenom stanju. I dijete je danas rođeno, mala slatka Sara, tako da evo ono što je bitno, mi smo tu jedno i moramo začuvati Hrvati i Slovenci, možemo reći da smo predziđe evo kršćanstva, predziđe Europe i moramo tu biti hrabri i čvrsti i posebno kad volim ići nekada u Sloveniju i tamo se vozim i onda vidim doslovce na svakih 500 metara se nalazi crkva, a šta nam vrijede svi ti prekrasni objekti ako je sve prazno i ako nećemo imati vjernika katolika. Ja bih se vam zahvalio za ovo svjedočanstvo. Ja bih vam se najprije zahvalio za prijem, razgovor, misli, želje što ste podijelili svjedočanstvo sa našim slušatelji i gledatelji. U životu vam želim obilje Božje, blagoslova, sve dobro. I ja vjerujem da ćemo biti putem molitve Krunice povezani sa blaženim kardinalom Alojzijem Stepincem svaki dan i neka radimo sve Bogu slavu. Hvala vama lijepa na vašem dolasku ovdje u Krašić, hvala na ovome intervju i neka evo sve što činimo, što radimo, budu i dragom Bogu na slavu i ljudima na korist i hvala vašim gledateljima, sve vas pozivam kad god ste u mogućnosti, evo dođite i posjetite župu Krašić. Hvala lijepo. Dragi slušatelji i gledatelji, poslovili se budemo sa Krašićama sa ovom mislio da daste Boga na prvo mjesto i sve stvari će biti na pravo mjesto. Veličasni Ivan, sve gledatelji i slušatelje ćemo pozdraviti sa Hvaljen Isus i Marija. Hvaljen Isus i Marija, mir i Božji blagoslov.